Nakon što je pobjedila u svojoj borbi te izmjestila nelegalno izgrađenu crkvu, Fata Orlović živi, kako kaže, spokojno u svojoj kući u Konjević polju. Fata se sprema i za hadž koji namjerava obaviti ove godine. Kako se priprema za petu islamsku dužnost, provjerio je naš Vahiden Mujagić. Fata Orlović na hadž planira ići sa kćerkom koja živi u Americi. Nada se da će je poslužiti zdravlje i da će nakon višegodišnje borbe obaviti i petu islamsku dužnost. Tako, Allah dani, ako ne dani, ja sam zadovoljna. Da volim Bubu, da hađi samo sebi. A ovo je hađ za sav naš bijeli svijet i za našu vjeru. I za moju djecu najglavnije i moje šalatje neke prostu zemlji. Nani Fati troškove odlaska na hadž snose dobri ljudi koji cijene njenu borbu protiv sistema koju je nakon dvije decenije i dobila. Iako je narušenog zdravlja, ispostila je, kaže, 9 dana Ramazana. A evo 2 dana nečnijem. Nečnijem, ono, on ne vidim. I ako nije šećer, pa da i ne smijem, kaže mi doktor, moraš uprskok. A ne mereš svaki dan, a meni je opežao. Ja vodam glona, a radi svega mogu, samo ne smijem radi izvolina. Uspjela je Fata i zasijati baštu, kaže da joj to i ne treba, jer se o njoj brinu djeca, ali da posije, jer tako ona hoće. Posijela kompire, 15 rijedoka, 4 kile luka. Nisam još samo cvekle, kupila sam 4 ona pakla i ove... nisam ovoga koješta, bojim se smrznića, pa ću u nedjelju vola usijati, pa nek mrzni šta hoće. Imala je ova hrabra žena priliku da obavi hadži prije, ali nikad nije prihvatila ponudu dok crkva ne bude izmještena iz njenog dvorišta. Sad, kad se i to desilo, nema, kaže, nikakvih prepreka da postane hadžinica.